I pozdrav ljudi, pozdrav gameri, ovo je naša druga epizoda, znači to je kako da maknete temu sa ovog, da vrati se na normalnu Google temu. Sad ćete vidjeti, a prošli video je bio, kako se zove, kako staviti, evo, za početak idemo lijepo ovdje i na postavke, uđete na postavke i kako što vidite ovo tu, ovako samo trosto gdje kako da na to vrate i tu ću vam pisati vratite nazad na temu, uđete i eto, sve je natrag plaćeno, vidite, vrlo je lako i jednostavno. I ljudi, to bi bilo to za epizodu, vidio se, bye!